Naša želja je da mandatara imamo do kraja idućeg tjedna, nadam se da ćemo u tome uspjeti, kako bi tekle ostale aktivnosti, jer ima toga jako puno od provjera, do onoga što treba raditi povjerenstvo zastupničkog doma, kako bi ispunili naše očekivanje da prvi put u povijesti imamo u tekućoj kalendarskom, odnosno tekućoj kalendarskoj godini, da imamo predsjedavajuće, odnosno vijeće ministara u cjelini,